Jedna moja draga prijateljica, Klara, dođeš? Klara! Pok! Htjela sam te pitati, kad si ti bolesna, gdje onda ideš, ko te liječi? Ja nisam bolesna. Dobro, nisi sad bolesna, ali kad si barem malo prehlađena, recimo ono, pinkicu, ko te onda liječi? Liječila bi mi pjesmica liječica. Kako? Pjesmica liječica. Pjesmica liječica, što je to, nikad čula? Pitajte te Andreju i Snježanu iz Tričeka Darka. Ali Klara, sad si ti tu! Zašto bi njih zvala? Onda slušaj. Eto, kad šefica kaže, doktora moraš slušati. Dakle, Klara Rukavina iz Zbor Osječke osnovne škole, Antun Mihanović. Thank you.